U posljednjih 10 godina površine pod ekonasadima povećane su 20 puta. Interes tržišta postoji, no još je uvijek otvoreno pitanje koliko se na tome zemljištu proizvodi hrane, a koliko je toga područja ekološko zbog izdašnih potpora. Prema statistikama, 43,7 milijardi hektara ili 0,99% poljoprivrednog zemljišta u svijetu je pod ekološkom poljoprivredom. Vrijednost tržišta ekoloških proizvoda procjenjuje se na 80 milijardi američkih dolara, a lider u potrošnji je tržište SAD-a sa 36 milijardi dolara. Ekološki uzgoj hrane zabranjuje korištenje većine mineralnih gnojiva i gotovo svih pesticida. Umjetna se gnojiva u ekološkoj proizvodnji zamjenjuju organskim, korov se uklanja mehaničkim putem, a zaraženo bilje i voćke potrebno je redovito uklanjati. No rezultat takve proizvodnje je organski uzgojena hrana koja je neusporediva boljeg i prirodnijeg okusa. Potkraj prošle godine pod ekološkim uzgojem u Hrvatskom je bilo oko 5% svih poljoprivrednih površina. Krajem prošle godine 75.882 hektara, a sada je taj broj porastao na više od 91.000 hektara. U odnosu na prethodnih 5 godina, taj broj je više nego utrostručen. Najveći dio površine pod ekološkim uzgojem otpada na oranice, slijede pašnjaci te ekovočnjaci. Svi oni koji se žele baviti ekološkom proizvodnjom i te proizvode stavljati na tržište kao ekološke, moraju biti upisani u upisnik subjekata u ekološkoj proizvodnji, a proizvodnja mora biti pod stručnom kontrolom. Stručna kontrola je obvezna najmanje jednom godišnje, a provode je kontrolna tijela koja je ovlastilo Ministarstvo poljoprivrede. Ekološki proizvođači imaju pravo i na dodatne potpore. One mogu iznositi od 258 eura po hektaru za trajne travnjake do 868 eura po hektaru za trajne nasade. Imamo preko 3000 proizvođača u ekološkoj poljoprivredi i evo, znači u ime Ministarstva poljoprivrede moram izraziti zadovoljstvo što u ekološkoj proizvodnji bilježimo pozitivne trendove. Kako bilježimo pozitivne trendove po pitanju proizvodnje, tako bilježimo i rast po pitanju potražnje za ekološkim proizvodima. Vrijednost tržišta ekološke proizvodnje u Hrvatskoj iznosi 99 milijuna eura, što je, znači, u strukturi ukupne prodaje preko 2% i po tome smo na 9. mjestu na razini Europske unije. Tvrtka BioVega u suradnju s Hrvatskom gospodarskom komorom po treći put je organizirala HR Eco Forum, poslovnu konferenciju na kojoj se razgovaralo o aktualnim trendovima. Glavna tema ovogodišnjeg foruma bio je kriterij kvalitete kao razlog za jačanje povjerenja u ekološke proizvode. Hrvatska gospodarska komora provodi niz aktivnosti u smislu potpore proizvođačima, a ovdje bih posebno istakla ekološke proizvođače. Primjerice, mi od 2009. smo prisutni i svih ovih godina na najvećem sajmu Biofahu i znači Hrvatska gospodarska komora daje potporu proizvođačima da izlože svoje proizvode na najvećem europskom sajmu ekoloških proizvoda. Isto tako, kroz svoje redovne aktivnosti, znači radimo na edukaciji i ekoloških proizvođača i svih drugih proizvođača, kao i subjekata u poslovanju s hranom, po pitanju sigurnosti, po pitanju kvalitete, po pitanju promjena zakonodavstva, po pitanju, znači, novih okvira poljoprivredne politike. Na ovogodišnjem forumu predavanja su održali vodeći domaći i inozemni stručnjaci u ekološkoj proizvodnji hrane. Govorilo se i o načelima i temeljima vizije organskog pokreta, aktualnom stanju i potencijalima na tržištu ekoproizvoda, te ulozi institucija u zaštiti kriterija ekoloških proizvoda. Skup je zaključen panelom o principima ekološke proizvodnje, rizicima i mogućnostima razvoja, na kojem su govorili vodeći domaći proizvođači ekoloških proizvoda.